svi prihodi su se kretali u općinama u očekivanim omjerima, odnosno ostvaren je pad i jedino je općina Neum u prošloj godini pored pandemije imala veći prihod nego prihod u 2019. godini i rekli smo da je u ovo vrijeme i ovi otežavajući okolnosti za mnoge općine, za Neum je bila prednost zbog turističke sezone, dobre turističke sezone u 2020. godini. U ovom trenutku imamo jedan set zakona u parlamentarnoj proceduri federacije, jer se fiskalna politika po Ustavu isključivo vodi na nivou federacije, nije podijeljena nadležnost, ali nam je prilika da mi usuglasimo tu našu politiku, pa smo se dotekli i zakon o raspodjeli javnih prihoda, dotekli smo se i zakon o razvojnoj banci, zakon o porezu na dohodak, doprinosima, znači i posebno što smo mi kroz vladu prepoznali, odnosno u pripremi tog samog zakona, priprema se jedan novi zakon o zaštiti obitelji sa djecom sa posebnim potrebama, da se jedan od roditelja nađe kao službenik, državni službenik koji će imati radni status, i mi zalažemo se, odnosno u tom zakonu smo predložili da takvi roditelji budu uposlenici centara za socijalni rad u općinama. Općine naravno očekuju potporu sa viših razina vlasti. Mi u proračunu imamo značajna sredstva gdje podupiremo kapitalna ulaganja, odnosno infrastrukturne projekte. Jedan dio tih sredstava kao potporu proračunima, jer se može desiti, odnosno očekivamo da će u drugoj polovini tek godine doći na razinu prihoda koje smo imali u 2020. u prvom kvartalu.